Voucher vrijednosti čak hoće li htjeti to? Možda učenici, učitelji, povjerenstvo. Ali ovo su samo neke proizvoda koje vam baba nudi. U području luksuznog čišćenja. Kada mi treba do 12 sati vremena šišće, da se taj kuplanje radi Ekonomske upravne škole Split, a danas svi naši proizvodi. Zato je marketing. Naši cilj je mjesečno, bolje se jedan euro. Imam to već i ja sam mentorica ove tvrtke. Ove knjigama ne nije naravno, slobodno. Ali